Pozdrav svima pratioci moji Evo pa reći o Xiaomi Mi 10T telefonu 5G Znači posle jednu nedelju dana intenzivnog Korišćenja u realnim uslovima Znači da ja dam neko svoje mišljenje o ovom Mogu reći sjajnom telefonu Znači ovaj telefon Ima premium izradu što mi se jako sviđa Pogledajte kako ima neko recimo matirano staklo koje ima Gorilla Glass 5 zaštitu ne vide se toliko otisti prstiju po njemu, ali dobro i ovako ljudi ko će da nosi malo nas nosi uopšte telefon bez neke silikonske maske ima metalni frame i osjeti se u ruci baš zbog stakla i metalnog frame ta težina, znači on je oko 220 grama težak ima tu veliku grbu od ove zadnje kamere pogledajte pa baš je velika ta grba čak ove, i kad se stavi silikonska zaštita velika je moram da napomenem kome je to bitno pošto mnogi youtuberi to zameraju na primjer kuckanje na stolu kad stavimo ovako ko to radi ja to ne radi meni to i nije on se ovako klacka i nije lepo raspoređena ta težina samog telefona E, pošto sam korisnik bio Mi 10 telefona, sad je stvar ukusa. Ja mislim da Xiaomi tu sam sebi je najveći konkurent i sam sebi skače usta. Pošto je izbacio ovaj telefon u septembru, oktobru mesecu, čini mi se, a onaj premium model njegov od prošle godine iz 2020. godine je ostao pomalu u zapečku. Iako ja mislim da je bolji telefon samo zbog super AMOLED ekrana, ipak nemam pojma ni sam zašto više volim taj AMOLED. Mada realno, evo sad kad koristim telefon, ovaj, kad ih direktno upoređujem, onda i primetim razliku između LCD-a i AMOLED-a. A kad koristim samo LCD i AMOLED, ja i ne vidim neku razliku. Pošto ja ni ne koristim Always On Display, tako da meni AMOLED i ne znači ništa. Ja više bih volao da svaki telefon ima LED lampicu obavesti. Šta bi još telefonu, sem ovaj telefon iz 2020. godine ima premium procesor, znači najjači mogući onaj Snapdragon 865 5G, kome je to bitno ovdje na Balkanu, a verujem i, i dalje to 5G i ništa ni ne znači nama, tako da to je malo i bez veze. Šta znam, ovaj telefon je jako dobar, Znači, problema ja nemam u korišćenju ovog telefona. E, sad, šta se dešava? Stvar, ukuse i ukusima ne treba nešto raspravljati. Nisu nama svima iste oči, iste uši, prohtjevi. Naprimjer, oni hvale ovdje LCD 144 Hz na osvježavanje ekrana. Meni je to 144 Hz totalno glupost. Zašto? Evo, sad ću vam reći. Znači, ja kad upalim e, osvježavanje od 144 Hz, kad upalim Bluetooth, primjer slušam muziku preko Bluetooth Redmi slušalica. Kad uključim lokaciju, meni ovaj telefon pola dana sastavio bateriju, ako ima 5000 mAh bateriju. Znači, ako ja sad, i onda sam tako koristio par dana, i dosta se zagreva kada se koristi Bluetooth. Kada vratim osvježavanje ekrana na 60 Hz, onda se preporodi i baterije i sve znači mnogo bolje telefon radi, samim tim onda se postavio pitanje, a šta će meni 144 Hz osvježavanja, pošto ja to ni ne primećujem. Pravo da vam kažem, pošto najviše koristim, vidite iz videa Realme i Xiaomi telefone, koristio sam pre ovog, znači rekao sam Mi 10, koji ima Super AMOLED sa 90 Hz osvježavanjem, koristio sam Uh, Realme X3 Super Zoom koji je imao 120 Hz osvježavanje, doduše duše IPS lcd -a. Koristio sam Poco koji isto ima 120 Hz osvježavanje, ja tu ništa nisam primetio, pravo kažem, neko to primeti i sad kao, wow, kao, super je. Kao, ko to proba, nemam pojma, ono, teško će preći, mislim, ja nemam to iskustvo nikako, znači ja to ne primećujem u ničemu ne primećujem, znači ja sam ipak za neki AMOLED 60 Hz, ali dobro, ok, evo sad na primjer, evo ovdje telefon, osnovna verzija Redmi Note, Redmi Note 9 telefona, da uporedimo koliko je, na primjer, Redmi Note 9 telefon, veliki telefon, ko, ko je video to zna, i evo sad uporedimo ova dva telefona. Evo, pogledajte, Mi 10T, koliko je duži koliko je deblji i dosta i teži. Zašto? Zato što ovo ima plastična leđa i plastični frame. I sad da me neko pita da li si više za ovu varijantu ili za ono ovo kad držiš u ruci onako lepo deluje. Ali u realnom korišćenju, ako znate o čemu pričam, <laughs> Zaboli ruka, posle dužeg držanja telefona ovako teškog. Znači više sam za varijantu ovako nekog lakšeg telefona kao što je Realme 7 Pro ili 8 Pro. Evo na primjer i ovaj Redmi Note 9. Znači on jeste veliki telefon, ali je dosta lakši od ovog. A vjerojatno i da ispadne preći ova plastika da izdrži nego ovo staklo. Ovo staklo bi se vjerojatno i razbilo brzo. Tako da ovaj, sve je stvar ukusa što se tiče ovog telefona, znači telefon je stvarno premium, nema šta, leti na njemu sve, ipak je Mi klasa, za razliku od Redmi klase, nebo i zemlja, ovdje Mi uopšte toliko ne brlja, kao što na primjer Redmi Note 10 Pro sam koristio to, zaobilazite u najširem luku, znači moj jedan prijatelj Dragan, koristi global verziju, njemu je crkla kamera od 108 megapiksela, znači katastrofa, telefon star mjesec dana, ja sam koristio nov telefon Max za indijsko tržište, znači on je pun bugova, katastrofa mu je software, znači evo, na ovom mi, mi klasi telefone, ja ne primjećujem te bugove, znači mnogo to bolje radi, tako da sve je stvar ukusa, ako me neko pita da li ovaj ili mi 10, mi 10, Mada se meni kod Mi 10 ne sviđa, taj zaobljeni ekran. Lepše ovako deluje, ali šta znam, ono sve je stvar ukusa. Više bi volo da Mi 10 ima ravan ekran, ali dobro. Tako da, da uzmete Mi 10 ili Mi 10 te ne bi pogrešili u ničemu. Da, šta sam htjelo kažem, Pro verzija i Mi 10 imaju 108 megapikselnu kameru. Kome je sad to bitno, znači ako gledate samo brojke vi mislite da je sad to duplo bolja kamera ili duplo lošija kamera, zavisi odakle gledate, ali nije to baš tako. Nisu to, tolike razlike u kamerama, treba imati oko za to i znati snimeti, snimiti i ruku za to. Tako da, meni kamera nešto i nije previše bitna, meni je kod telefona najbitnija baterija, iskreno da vam budem, i brzina rada. Znači, ovo ima 6 GB RAM-a i 128 GB interne memorije, a Mi 10 koji sam imao, ima 8 GB RAM-a i 256 GB interne memorije, što meni apsolutno ništa nije, ništa nisam osjetio sada je ovaj nešto sporiji u ničemu, tako da ovaj, šta ja znam, ovo ovaj je pokreće sve moguće igrice, ja pošto nisam gamer, ja igrice ne igram, pokrećem doduše ove sintetičke testove, tipa AnTuTu, da bi čisto uporedio te rezultate, međutim, ti rezultati su totalno nebitni, jer te cifre i brojke ne znače ništa, bitno je koristiti telefon u realnim uslovima i onda čovjek zna da li je telefon za njega ili nije za njega, tako da... Šta znam, ono. moja preporuka u 2020. godine, ako nađete ovaj telefon do 300 eura, zašto da ne, uzmite ga. Sve preko toga, mislim da je bacanje para, ja mislim da je bolja kupovina Poco F3 telefona, tako da ja sam uvijek za nešto novije. Tako da ako nađete Poco F3 po sličnoj cijeni, kupite Poco F3. Ipak Poco F3 ima jači procesor. Snapdragon 870, tako da ako sam nekom pomogao neka baci like, neka me zaprati, vidimo se nekom u sljedećih videa, pozdrav svima i svako dobro.